Jutro, dragi gledatelji i gledateljice, i dobrodošli u našu galeriju Nakita. Ja sam Sandra i sa vama ću biti danas uz vas. I svi oni koji volite lijepe modele i atraktivne modele, ostanite uz nas, jer ovo što ću vam danas ponuditi je apsolutno zanimljivo i apsolutno atraktivno. Idemo odmah sa prvim modelom. Ovo je jedan lijepi novi prsten, jako moćan, jako zanimljiv. Ima, kao što vidite, autentične detalje. Nakica puno detalja. Jedan prsten koji je idealan za samosvjesne i atraktivne žene. Da vidimo koja je minimalna cijena, a to je 94 kune i 57 lipa. Super ponuda, idemo ponovno vidjeti ovaj prsten, a to je 18 karatna bijela pozlata sa ovim kristalčićima, jako zanimljivi, jedan nakit koji će vas definirati na najljepši način, detalji koji mu daju izvjesnu dozu elegancije i stila. To je taj prsten koji morate imati, sada je idealno vrijeme, zato što je 16. u mjesecu, dakle plaću ste već sigurno dobili i nema razloga da se odmah u startu ne počastite sa jednim prekrasnim nakitom. 7 mogućnosti za ovaj prekrasan brand. Jako nosiv, jako udoban, pogledajte koliko je masivan, udoban, jako jednostavan za održavanje, nema posebnog tretmana, ovo je jednostavno i elegantno samo po sebi i sa ovim nakitom ništa vam drugo nije potrebno. Ali imamo samo 3 mogućnosti za jedan lijepi sjaj, jako dominantan i jako interesantan. Lijepi kristali koji su zaista brušeni kristali, brušeni od kristalnog stakla, kristali koji imaju i ljekovita i energetska svojstva. Jedan specifičan prsten i može biti vaš, svi vi koji volite brendove. Ovo je jedan Bulgari stil, prava inspiracija Bulgari stilom. Imamo još 2 za sve vas koji volite brušene kristalčiće, ručno izrađene iz jednog kreativnog laboratorija, i to Bulgari imitacija. Imamo zadnje 2 ponude ovdje za vas uživo. Pogledajte na vaše ekrane jer ovo je nešto fantastično što vidite samo još danas, a onda to je to. Svi vi koji kupite, koji okrenete naš broj 01555 2686, vi ćete biti pravi sretnici i bit ćete mi zahvalni, jer ovo što vidite sada, to se pruža jednom godišnje. 2 mogućnosti, samo još jedan posljednji je preostao, ali znate što? Imamo ih nekoliko i u žutoj pozlati 18 karatnoj, pogledajte kako lijepo stoji, ovo je jedan visoki sjaj. Žuti ili bijeli, koji će biti vaš, ostala jedna posljednja prilika. Nakit koji će vas ukrasiti na jedan poseban način. Jedan prekrasan prsten koji ima posljednju posebnu notu, neodoljivu, neodoljivi šar, ali zadnja mogućnost je ostala. Nemojte da netko drugi iskoristi ovu priliku koja je stvorena za vas. Zadnja šansa ovdje uživo, mi smo uživo, ne zahtijevamo kreditne kartice niti gotovinu. Sve plaćate kada ga sigurno dobite u vaše ruke. Znamo da ne volite koristiti kreditne kartice kada je web shop u pitanju, ali sa nama ne morate brinuti, jer sve plaćate kada proizvod dobijete u vaše ruke i imate 30 dana od tada da razmislite da li ga želite nositi ili ne. Nema greške, prekrasan, sofisticiran i glomazan, apsolutni hit. Vidite i sami, iz ovog sjaja možete zaključiti o kakvoj je kategoriji nakita riječ. Privlačan je, nakit koji ima jednu toplinu, i to posebnu toplinu, kristali koji su uranjani u rodiju da bi dobili perfektnu čvrstoću, i apsolutno se odvaja ovom egzotičnim izgledom. Imamo još jedan 18 karatni žuti pozlačeni, bijeli pozlačeni, i dalje možete nazvati za njega, a sada idemo vidjeti naš promotivni prsten. Ovo što sada vidite, ovo je jedna lijepa 18 karatna bijela pozlata u jednoj zanimljivoj boji. Ovo što sada pripremam za vas, to je nešto što će vas oduševiti, jer dugo niste vidjeli ove naušnice, možda nikada, sada ćete odmah vidjeti o kakvom je nakitu proizvodu riječ. Ovo je jedan poseban materijal, pogledajte, kvarc ružičnjak, jako zanimljivi, to na 18 karatni bijeli pozlati, ali ja imam još nešto za vas. Imam i u drugim bojama, ovo je rubin, crvena za sve
strastvene žene. Mi smo u živo, ovo što sada vidite, to je trenutna cijena, a mi ćemo spustiti cijenu maksimalnu i to je 77 kuna i 99 lipa. Ali samo danas imamo veliko sniženje Emporija Nakita, zato možemo i niže da pogledamo 59 kuna i 99 lipa. Sve što morate, to je izabrati koja je bolja i idealna za vas. Ne možete pogriješiti, to su trendy boje. I ovo što vam sada stavljam, to je citrinin, prekrasna žuta, koja potječe još iz Egipta, nastala je prije 1000 godina u Egiptu, to je jedan sunčevi kristal, jako, jako interesantan i sada imamo gotovo sve boje, imam još jedan. Ovo je Blumarin plava iz Karibskog mora. Za sve vas koji cijenite kvalitetu, koji cijenite čvrstoću, ovo je itekako idealna prilika. Dakle, 22 mogućnosti za 59 kuna i 99 lipa, možete kupiti u više nijansi, zašto ne? Nema greške, imate nekoliko dizajna. 59 kuna i 99 lipa, to je gotovo ponuda dana. Vidite ovaj sjaj, to je jedan perfektan sjaj. Ako ste zemljani element, onda je ovo prekrasno i da kako vas imati za zračenje i vodeni element, ova prekrasna ljubičasta. Ovo je zaista, zaista nešto što ne biste trebali propustiti iz razloga jer ovaj, ovi kristali, Emporija kristali koji su danas na velikom sniženju i posebnu karizmu, posebnu moć, potiču samopouzdanje i obećavam vam da će vas i zaštititi od negativnog utjecaja i od negativne energije i pružati vam dodatnu karizmu, dodatnu snagu. To su ti Emporija kristali koji su iz našeg kreativnog laboratorija i to na 18 karatnoj žutoj, bijeloj, pozlati, apsolutno u trendu u ovome trenutku. Imam 3 šanse i 5 boja, na vama je samo da odaberete koja je vaša idealna. Ja bih odabrala ovu ljubičastu, to je boja ametista, dizajn ametista i to u jednom zanimljivom dizajnu suze. Ali samo 3 prekrasne dame će imati tu mogućnost da nose ove naušnice. Samo 3. Da li znate koja vam je to čast? Imate veliku čast da nosite jedini ovakve naušnice u Hrvatskoj. Ništa ne gubite, 50 kuna i 99 lipa, taman da ih samo jednom odjenete, nećete ništa izgubiti, iskoristit ćete ih do posljednje lipe. Ali morate biti brzi jer s nama cijena danas nije problem. Zbog ovog Nakita ćete zavoljeti ponedjeljak. Ja vam to garantiram, ako nazovete u ovom trenutku, ponedjeljak će od danas postati vaš omiljeni dan. 18 karatna žuta ili bijela pozlata, još uvijek ste na vremenu, ali nemojte čekati. Pa zar ovo nije odlično, elegantno, profinjeno, jedna nova elegancija za žene sa stilom, za one koji imaju stančani ukus i one koji znaju što se sada nosi. Ako ne znate što se sada nosi, pratite emisiju, ostanite uz nas do samoga kraja i vidjet ćete još perfektnog nakita koji smo danas odabrali sa posebnom pažnjom, zato što je ponedjeljak, ali to nije sve. Bliži se Valentinovo, svi vi zaljubljeni muškarci koji tražite idealan proizvod za svoju damu, sa ovakvim naušnicama nema greške. Zaista nema greške. Da li vi možete naći jednu grešku u ovim naušnicama? Ja ne. Radi se o 5 najtrendi boja, top 1 u svijetu. To je ametist ljubičasta, kvarc ružičasta, jako cijenjen i jako jedinstven. Rubin crvena sa Tajlanda, aquamarin plava iz Karibskog mora i žuta iz Egipta. 2138, još možete nazvati, čestitam vam od srca. Idemo vidjeti proizvod dana. To je ovaj Aquablue, jedna jedinstvena boja. Ali o tome ćemo nešto kasnije, to je isto Emporija kristal na kojeg ćete imati veliko sniženje, ali to nije ništa u odnosu što sam sada pripremila za vas. Ono što sam sa... O, ovo je već nešto o čemu vrijedi razgovarati. Sada je samo na vama red da dignete vaše slušalice jer ih imamo samo 5. 1055 kuna, mislim da bi mogli bolje, a to je 140 kuna. Ali danas je dan velikog sniženja Emporija Nakita, idemo niže. Idemo niže, a to je 112 kuna i 99 lipa. Samo 5. Samo 5 dama u cijeloj Hrvatskoj će imati priliku da nose ovakav brand križa. Ovakav dizajn križa na 18 karatnoj žutoj pozlati za sve vas koji pratite modu. Ovo je nešto zaista i romantično u isto vrijeme, ali i elegantno i profinjeno. Emporija kristali to u križiću za jednu
snagu za sreću, ako vam treba nade, ako ste u teškim trenucima, ako imate težak period u životu, ovo je nešto što će vam itekako podignuti vibraciju. Pogledajte samo ove nijanse koji proizlaze iz ovog emporija kristala. To su prekrasne nijanse u nekoliko boja, ljubičasta, plava, šarmantan križić za sve šarmantne dame, ali i muškarce. Dakle, ovo je apsolutno unisex brand koji već sutra stiže na vašu kućnu adresu. Imali smo ih samo 5, 3 smo ih jako brzo rasprodali, ostao je 1. 112 kuna i 99 lipa, zadnji trenuci, zadnji momenti, još samo neko vrijeme, jako kratko, a onda idemo dalje. Biti će velika šteta za vas ako ne iskoristite sniženje, ovo veliko sniženje Emporija Nakita i ovu cijenu koju vidite samo danas. 3429, upišite ovaj kod. A svi vi koji ste sada ispred naših ekrana, vi ste zaista sretni, jer imamo jedan lijepi križić. Pogledajte samo kako je izrađen. Ovo je jedna posebna izrada, poseban čvrsti materijal sa nekoliko linija. Ovo su zaista prekrasne glatke linije, a u isto vrijeme atraktivne za jedan privlačan stil. Ako vas je na prvu privuko, svakako ga kupite, jer to znači da je to pravi izbor za vas. Nakit koji ima jednu toplinu, nakit koji ima jednu prekrasnu dimenziju, jednu prekrasnu energiju, idealan nakit, visoki sjaj, idealan materijal, otporan na kiselinu, lužinu, tvrd, ne može se deformirati, ne blijedi, ne iritira kožu, ne izaziva alergije, zaista nemojte brinuti. Zadnja šansa je ostala za sve vas koji volite štedjeti, veliko sniženje. Imamo sljedećih nešto manje od sat vremena. Nakit koji je izrađen posebnom vakuum tehnologijom, vrijedniji je i pogodan za osobe sa alergijama. Dakle, izrađen posebnom vještinom, to je vakuum tehnologija, zadnja šansa je ostala za ovakav stil. Nemojte čekati nulu na vašim ekranima i to je to, rasprodali smo do posljednjeg proizvoda. Idemo vidjeti još jednom proizvod dana. Dok uživate u ovom pogledu, ja vam obećajem da ovo što sada slijedi će vas apsolutno ostaviti bez teksta, to je jedna autentična ogrlica. Zanimljiva i to sa smaragdnim kristalima za jedan raskošan stil. Ima puno, preko stotinu ručno izrađenih kristala i to na 18 karatnoj žutoj pozlati. Mali kristali i to brušeni kristali. Jedan nakit koji ima jednu priču. Da vidimo što možemo učiniti što se cijene tiče, a to je 499 kuna i 99 lipa. Jako dobra ponuda, ali idemo i niže. A to je 366 kuna. Mislim da je to zaista odlična cijena za ovu predivnu ogrlicu i naušnice koje dobivate u kompletu. Dakle, cijeli set je za vas u sklopu ove cijene. Nema odvajanja, ništa ne odvajamo. I naušnice i prekrasna ogrlica za vas. Dakle, jedna ogrlica koja ima i svoju specifičnu težinu, inovativna kolekcija, obrađena do perfekcije, nakit koji ima svoj identitet, nije bilo kakav kristal, ovo je jedinstvena, smaragdni dizajn. Nositi ovakvu kolekciju. Kolekciju koja ima svoj identitet. Smaragdni dizajn, posebni koji je obožavala Sultanija Hurrem iz serije Sulejmana Veličanstvenog. Ovo je nakit koji ima svoju posebnu filmsku priču i sada može biti vaš. Obratite pažnju, imamo samo jedan. Ne zahtijevamo kreditne kartice niti gotovinu, mi smo uživo. Ponedjeljak je, znam da ponedjeljak najviše mrzite, prvi radni dan u tjednu, ali zbog ovog nakita, zbog današnje galerije nakita, ponedjeljak će postati vaš omiljeni dan u tjednu. Ako vam se sviđa, ako ga želite, još ste na vremenu da nazovete, nemojte čekati, morate nazvati sada. Smaragdni zeleni, smaragdni kristal i poseban kristal, jako rijedak kamen snova koji ima ljekoviti učinak, smiruje napetost, jako interesantan, možete ga prepoznati po visokom stupnju prozirnosti. I moramo priznati da u arapskom svijetu smatraju ga zaštitnikom od zla, dakle jako inspirativna kolekcija koja se sastoji od vlaknastih minerala, vlaknastih kristala u smaragdno-zelenoj boji.
prozračni, lucidni, možete vidjeti i sami visokog sjaja. Mislim da je to ono što trebate za nadolazeće Valentinovo. Nemojte čekati jer 366 kuna i 22 lipe, to je jedna zavidna cijena, veliko sniženje. Pogledajte koliko ste uštedjeli, 2600 kuna. Još je jedna kolekcija preostala, moram dalje, 5048, čestitam vam od srca. Idemo vidjeti proizvod dana još jednom. Dok uživate u pogledu na vaše ekrane, na ovaj prekrasan prsten, ovo je Aquabu, apsolutno nova boja, broj 1 trenutno u Europi. Vidjeli ste ga ove dane, ali ja vam obećajem da će danas biti cijena fenomenalna jer imamo veliko sniženje na Emporia Kristal. E sada, došlo je vrijeme za jedan prekrasnu ogaricu koju najviše volite, to je hollywoodski stil. A znate zašto hollywoodski? Zato što je ovo jedna muško-ženska atraktivna kolekcija koja se viđa na crpiku i muškarci glumci Hollywooda, a mi imamo 199 kuna za vas, međutim to nije sve. Ako kupite ovaj komplet, dobivate nešto i na poklon, a to je ovaj fenomenalni prsten u obliku slova V, koji dobivate apsolutno besplatno. Dakle, i ogrlicu, i narukvicu, i prsten, sve dobivate za manje od 200 kuna i još ste na vremenu da iskoristite ovo sniženje, imamo veliko sniženje danas, jer danas je ponedjeljak, a znam da ponedjeljak volite najmanje od svih preostalih dana u tjednu, što je i razumljivo. Dakle, jedan nakit sa kojim možete raditi što god poželite i kada god poželite, možete i spavati s njime, možete i trenirati, dizati utege, možete ga savršeno kombinirati i na elegantnu odjeću, na košulju, na visoke štikle, na traperice, na crnu, bijelu, narančastu, kričavu odjevnu kombinaciju, haljinu ili što god. Odijelo, ovo je savršena varijanta. I odlično možete iskoristiti ovu cijenu do posljednje kune jer ga i vi i vaš, jer i vi i vaš muškarac možete nositi ovu kolekciju. To je unisex kolekcija, lijepa, vidite i sami kako se sjaji, glatka, prozračna, polirana. Dakle, nema greške. Poseban stil, čist i jasan, kao što vidite iz ovog visokog stupnja prozračnosti, iz ovog visokog sjaja. Jedan klasičan nakit za bezvremenski i jednostavan stil. I imamo još dva seta, još dvije kolekcije. Sve dobivate u sklopu jedne cijene. Ne morate birati, to je prednost današnje emisije. I ogrlicu, i narukvicu, i prsten dobivate za 199 kuna i simboličnih 45 lipa. Srlo nije savršeno. Izdvojila bih ovaj nakit zaista, jer to je najprodavaniji nakit u Hrvatskoj. Top 1 i apsolutni must have za sve trendy seterice i onima koji nije problem izdvojiti 199 kuna, ali pogledajte. Ovo nije puno kada podijelite na 3 proizvoda, dobivate nekih nešto više, nešto manje od 70 kuna. Dakle, zaista, zaista odlična cijena. I bijela pozlata koja je univerzalna, koja je nosiva i udobna i samo još zadnje dvije dame. Još jedan je preostao, nažalost. Znam da to nije najbolja moguća informacija, ali samo jedna dama će biti u prednosti koja bude uporna i dobije našu korisničku službu. Svi vi koji ste na vezama, ostanite uz nas, to nam je jako važno, mi ćemo jedan rezervirati za vas. 199 kuna i 45 lipa čeka za najodlučniju gospođu S22953. Upišite vi ovaj broj, ovaj kod za svaki slučaj, jer mislim da mi nemamo još puno vremena. Mi smo u živom. I imam jedan elegantan stil, ali u isto vrijeme i sportska elegancija može zaista poslužiti u više kombinacija. I svi vi koji želite ostaviti odličan prvi dojam za koji nemate priliku dva put, sada još uvijek možete nazvati. Jedan set nam je još ostao, sve ovo što vidite na moje ruci, S22953. Čestitam vam od srca, svi plaćate zadnju cijenu, a mi idemo na naš promotivni proizvod. Ovo što sada vidite, dakle ono što, o čemu smo govorili malo prije, to je Aquabu, lijepa, lijepa boja, prozračna i to Emporia Kristali, ručno izrađeni, handmade, apsolutno. Idemo vidjeti sada nešto predivno. E sada, pogledajte ovu kuticu, to dobivate na kućnu adresu. Predivna roza pozlata sa ovim prozračnim, lijepim biserima, autentičan dizajn i atraktivan osjećajan nakit i kao što vidite 1077 kuna. To još uvijek nije dovoljno dobro, ali 138 kuna, to je super cijena.
da je fenomenalna cijena i 19 proizvoda imam za vas. Dakle, samo 19, nemojte čekati nulu ponovno jer ovo se isplati. Ovo su svježi biseri iz rijeke, iz Darnje, iz zrnca pjeska, apsolutni kristalni sjaj. Kao što vidite, zanimljivi su ovi biseri iz razloga što se presijavaju iz bež na roskastu boju. Najbolja ponuda za kultivirane biseri, to na 18 karatnoj rozi pozlati, koja je apsolutno rijetka zato što i na tržištu ima jako malo. Ovo je jedan dizajn za vodeni element, ako ste vodeni element, ovo je itekako za vas i za sve one koji prate trendove. Dakle, ne možete pogriješiti. Ovo je dugoročna investicija, možete ju nositi u bilo koje vrijeme i bilo kada. I za 5 godina možete ju ostaviti vašoj unuci, vašoj kćerki u nasljedstvo. Ako tražite savršen poklon, onda ovo je zaista pravi trenutak za vas. 6 prilika za sve one koji vole ovaj stil. Ovo je nešto što je nosila i Marilyn Monroe, i Michelle Obama, i svi oni, i Coco Chanel, i svi oni, sve one modne ikone kroz povijest. 3 prilike su ostale za vas, i naušnice, i zanimljivi lančić, uredan, popularan. To je već jedna druga kategorija nakita, to je jedna posebna kategorija nakita, ali samo 2 šanse su ostale za vas. Nemam mnogo vremena jer naša emisija ide dalje. Kao što vidite, ima i puno detalja, puno ručno izrađenih kristala, jer kod nas su kristali itekako posebni. Mi imamo jednu posebnu kategoriju kristala, to su ručni izrađeni brušeni kristali. 2 prilike su ostale za sve one koji vole visokosjajne proizvode, sve one koji vole zablistati. Ako se želite osjećati poput princeze ili poput kraljice, ako trebate nešto da vam podigne jednu staru odjevnu kombinaciju, onda je ovo vaša prilika. Međutim, ostao nam je još samo jedan posljednji komplet. Danas imamo jako brzu raspredaju jer imamo jako puno nakita za vas. Dakle, 1 prilika, ovo je najbolja ponuda. Ovo je nešto što se isplati. Itekako. To je nešto što bih izdvojila jer mislim da vrijedi. Biseri su uvijek u modi, dakle, biserna kolekcija za dame sa stilom. Ovo je nešto što ne zahtijeva nikako posebno održavanje i za svaki dobni uzrast. Od 18 do 88 za svaku ženu sa stilom, za onu koja njeguje poseban stil. Zapišite si kod 8527, jedan komad je još ostao, a ja vam čestitam jer svi plaćate zadnju cijenu i upravo ste kupili najljepšu moguću kolekciju. E sada, idemo mi dalje. Polako, jer ono što imam za vas u ovom trenutku, nešto novo, nešto posebno, pogledajte samo kakav je ovo stil. Ovo je jedan prekrasan stil i to u 3 pozlate. Izgleda kao 3 prstena u jednom, ali radi se samo o jednom prstenu. I to 69 kuna i 99 lipa. Ovako niska cijena za ovakav prsten je gotovo besplatno. Ja vam ovo moram pokazati izbliza. Pogledajte kakav je ovo dizajn. Pogledajte koliko kristalčića ima. Žuta pozlata izgleda kao 3 prstena u jedno, ali radi se samo o jednom specifičnom dizajnu. Samo danas i samo u ovome trenutku za ovu cijenu. Imate 18 karatnu žutu pozlatu trenutno na vašim ekranima, ali za sve one koji ne vole ovakvu pozlatu, imamo i rozu i bijelu pozlatu. Meni je žuta pozlata najljepša, ali o vama je da odlučite koja je vaša idealna. 69 kuna i 99 lipa, 8 ih imamo. 8 ih imamo na zalihi. Nadam se da ćete upravo vi iskoristiti ovu ponudu. I sada ćemo vidjeti još jednom sva 3, lakše ćete odlučiti, a to je, vidite i sami, rose gold, jedinstvena pozlata, žuta i univerzalna bijela. 6 prilika za 6 sretnih žena i to imamo 2 identična dizajna u 2 različite pozlate i ovaj rose gold u malo drugačijoj verziji. Jedan lijepi prsten, jedan elegantan prsten, sofisticiran, ali samo 3 mogućnosti imamo ovdje uživo. Nemojte zaboraviti da smo uživo danas i da ne zahtijevamo kartice. Zar to nije jedna velika čast za vas? Žuta, bijela ili roza pozlata? Ukoliko ste dovoljno brzi, možete izabrati. Ako niste, što ostane, ostane, nećete moći birati. A sada 2 prilike za 69 kuna i 99 lipa. To je već prilika koja ne bi trebalo
zaista propustiti. Idemo vidjeti i bijelu kako izgleda izblizu. Vidite i sam, izgleda zaista kao da ih je više, a u stvari radi se samo o jednom prstenu i to u atraktivnom dizajnu, omiljenom dizajnu u Hrvatskoj. I danas imamo veliko sniženje jer 69 kuna i 99 lipa je ispod svakog minimuma, drage gledateljice. Idemo još vidjeti i ovu rozu pozlatu, radi se o malo drugačijem dizajnu. Vidite i sami, zaista je fenomenalan. Jedan autentičan brend koji ima jednu svoju priču. To nije bilo kakav materijal, to nije bilo kakav prsten. To je nakit sa pričom. I to ljubavnom pričom. Ako ste zaljubljeni ili se želite zaljubiti, ova rose gold pozlata je idealna za takve prilike. Valentinovo se bliži, sada je vrijeme da uštedite. Nemojte se ustručavati i zvati, nemojte oklijevati. Žuta roza ili bijela pozlata, koji će biti vaš, još ste na vremenu da nazovete. Mi smo uživo i ne zahtijevamo kartice. Danas kupite, sutra nosite. Ono što je zanimljivo, imate najbolju garanciju, 30 dana da razmislite. Ako ga ne želite nositi, imate mjesec dana. Možete ga iskombinirati na svaki stil. Ako vam ne odgovara, možete ga vratiti u svakom trenutku i dobit ćete povrat novca u cijelosti. Dakle, zadnja šansa i to je to. Kod je 7822 i još možete nazvati naš call centar. Ja vam čestitam, svi plaćate zadnju cijenu. A mi idemo lijepo dalje, idemo dalje u jednakom stilu, idemo dalje jer ovo što ću vam pokazati nismo još imali prilike vidjeti. I moram vam nešto reći, ovo što ćete sada vidjeti se savršeno uklapa i sa onim naušnicama. Pokazat ću vam samo jedne naušnice da vidite kako to savršeno izgleda. Pogledajte, za sve vas koji ste, pokazat ću vam samo jednu, za sve vas koji ste prije kupili ove naušnice, ovaj lančić se savršeno uklapa. Da vidimo sada sniženje, a to je 99 kuna i 99 lipa. Odlično sniženje ispod 100 kuna, ali pogledajte samo kako prekrasno izgleda ovaj privjesak. Koji god odabrali, danas plaćate 99 kuna i 99 lipa. Predivni Emporija nakit koji možete kupiti samo kod nas u emisiji i samo dana za ovakvu cijenu. Za sve vas koji ste prije kupili ove naušnice, imate odličan privjesak na jednom urednom i popularnom lančiću koji se, sada ću maknuti ove naušnice, ali imamo i crvene također, ako još uvijek i žute, ako ih još uvijek želite, možete nazvati za naušnice. A sada, drage gledateljice, imamo sve manje i manje količina na stanju, jer 99 kuna i 99 lipa svi žele sada iskoristiti ovu cijenu. Imamo privjesak i imamo lančić. Jednostavne boje, čiste, nešto što je sada in. Ova citrinin žuta je jedna sunčeva boja. Sunčevi kristal rubin, crvena, atraktivna, karizmatična boja. Zaista, zaista mislim da je ovo nakit koji ima jednu posebnu toplinu. Još ste na vremenu, 7 mogućnosti je ostalo. Nakit za suvremenu ženu, kolekcija koja je namijenjena ženama koje žive uz žurbanim načinom života, ako se želite uklopiti u jedno više društvo. Ovo može biti vaše. 99 kuna i 99 lipa, plava, žuta ili crvena. 8 sati i 40 minuta i imamo sve manje i manje vremena. 6 mogućnosti za ovo veliko sniženje. Pogledajte samo kakav je ovo proizvod. Vidite ovaj oblik. To je jedan asimetrični geometrijski stil. I upotpunjeno sa ovim malim kristalčićima na jednom jednostavnom lančiću kojeg možete i smanjiti i možete ga i produžiti kako god vi željeli. Pogledajte ovu sigurnu kopču, to je zaista jedna prikladna kopča i jako je jednostavna. Lančić je dugačak, možete ga i sami zakopčati, nije vam potrebna nikakva pomoć. Jako je lijep i za fakultet i za poslovne prilike, za poslovna putovanja, za školu, za na kavu sa prijateljicama ili jednu posebnu večeru. I zadnja mogućnost je ostala za 99 kuna i 99 lipa. Nemojte oklijevati. 01555 2686 za sve one koji znaju što žele u životu. Veliki kristali, brušeni kristali koji su, imaju jedan poseban štih, jednu posebnu notu, upravo zbog ovih svjetlih boja, veseli kolorit dinamičnih kristala. A sada samo još jedna gospođa će moći nositi ovakav nakit.
99,99 kuna. Nazovite mi, čekamo na vas. Ukoliko je call centar zauzet, ostanite na vezi, možete nazvati ponovno, budite uporni jer ovo se zaista isplati. 01-555-2686, koji god odabrali, to je sada trend. Dakle, nakit koji diktira modne trendove, to je ovaj koji vidite na mojoj ruci. I, dragi moji gledatelji i gledateljice, imate još nekoliko trenutaka, ja vam čestitam. Svi plaćate zadnju cijenu, a mi idemo dalje na jedan prekrasan prsten za sve kolekcionare unikatnih prstenova. Ja imam jedan zanimljivi brend za vas. 18 karatna, roza i bijela pozlata, jako romantičan stil. Da li je ovo roza ili žuta? Je, roza je. Dakle, roza pozlata i bijela pozlata. 499 kuna, to je početna cijena, ali da vidimo što mi možemo učiniti za vas u ovom trenutku. A to je 64 kune i 99 lipa. Ali to još nije sve. Ako jedan dobivate, kupite, drugi dobivate na poklon. Dakle, za 64 kune i 99 lipa oba prstena mogu biti vaši. Ništa ne morate birati, pogledajte kako je lijep, kako se sjaji, efikasan. Kupovina je itekako moderna, samo ime, prezime i adresa morate izdvojiti nekoliko sekundi. Nitko vas neće pitati za kreditne kartice, ali morate nazvati sada. Za ova dva prstena nevjerojatno niska cijena, ali samo danas. Autentičan, atraktivan, ako kupite jedan, drugi dobivate gratis. Imate još 30 minuta da obavite najbolju moguću kupovinu ovoga ponedjeljka. I samo 16 mogućnosti. Kao što vidite, količina nestaje sve brže i brže iz razloga što je cijena ekstra niska, ispod svakog minimuma. Danas kupite, sutra već nosite. Zar to nije perfektna opcija za vas? Mislim da je i mislim da ćete se sva složiti sa mnom. I danas je idealni dan da obavite shopping iz razloga što je 16. u mjesecu, dakle plaću ste sigurno dobili i mislim da možete izdvojiti 64 kune za ova dva perfektna proizvoda. 01-555-2686, nemojte zaboraviti da smo uživo i da imamo dva senzualna ženstvena prstena za sve kolekcionare, za sve žene koje prate trendove. Jedan autentičan materijal, čvrsti materijal, fantastičan nakit, sanjarski. Morate priznati da je itekako poseban i elegantan nakit sa posebnom notom. Za žene koje jednako zanosno mogu izgledati i u elegantno i u casual odjeći. Estetsko savršenstvo, sklad ženstvenosti i ljubavi, pogotovo ova rose gold pozlata, ali vi danas ne morate birati. Još dva primjerka su ostala za ovu cijenu, nakon emisije plaćate 521 kuna ukoliko ostane u naš call centru, ali nemojte oklijevati jer sada je pravo vrijeme dok traje sniženje i ovo je jedinstvena prilika. Kupite jedan, dobite dva. 64 kune i 99 lipa samo ovoga ponedjeljka i samo u toku naše emisije uživo. Uskoro idemo na sljedeću aukciju, upišite kod S22603. Još ste na vremenu, ali morate nazvati sada. I jedna prilika je ostala, jedan brand, specifičan brand, jedan prsten koji ima svoju posebnu priču, možete ga nositi i na zimu, i po ljeti, i u proljeće, i u jesen. Itekako je adekvatan, prozračan, lucidan, vidite i sami, to je jedan prekrasan kristalčić, ručno izrađen, jedna fina tehnika, obrađivan i sada je zadnja šansa za vas. Za 64 kune i 99 lipa ne morate birati. I vi, dragi muškarci, možete usrećiti i svoju suprugu i svoju kćerku. Imate još nekoliko posebnih trenutaka za ovaj set, a mi idemo dalje. Ja vam čestitam jer svi plaćate posljednju cijenu. E sada, idemo vidjeti, ušli smo u luksuzni dio emisije. Dakle, ušli smo u luksuzni dio emisije, samo malo da vidimo što se događa u ovom trenutku. Imam prekrasnu ogrlicu koju sam pripremila za vas, pogledajte samo kako je lijepa, sada ćemo ju vidjeti i izbliza, 18 karatna bijela pozlata, ručni rad, jedan zanimljivi ručni rad. I za sve one koji vole luksus, danas ćete moći kupiti po pristupačnoj cijeni. 4 prilike, ovo što vidite sada nije
prikladna cijena za nikoga, ali ono što vas sada očekuje, nadam se da ste spremni za veliki šok, a to je 2355 kuna. Velika razlika, ali mi možemo i bolje. Ovo još nije dovoljno dobro, ali 1499 kuna, to je već puno bolje. Samo danas idemo i niže. 809 kuna i 99 lipa, to je jedna zanimljiva cijena. Ali ja imam još nešto za vas što dobivate uz ovu ogrlicu, a to je ova lijepa narukvica, savršena, skladna, ženstvena, i to dobivate uz ovu ogrlicu sasvim besplatno. Dakle, jednu lipu ne plaćate za ovu narukvicu, ali morate nazvati sada. 4 fenomenalne šanse za ovu lijepu pozlatu, univerzalnu bijelu, sa stotinama i stotinama kristala. Sve može biti vaše za 809 kuna. Možda vam cijena izgleda malo skuplja, ali radi se zaista o luksuznom nakitu, i svi vi koji volite luksuz, koji volite nakit čistih linija, svježi proizvod, vi ste zaista pravi sretnici, jer trenutno ga možete kupiti po specifičnoj cijeni. Narukvicu dobivate na poklon, ali morate nazvati sada. Uštedjeli ste 5000 kuna i više 5400 kuna i možete biti zahvalni. Aleluja, jer imamo najbolje sniženje ikada za luksuzne proizvode. Jedna šansa je ostala, što god radite u ovom trenutku, zaustavite se, pogledajte, vidite, danas je zaista veliko sniženje u pitanju, ponedjeljak je i želimo vam sniziti cijene za svačiji džep, ali morate vi nazvati, ja ne mogu nazvati umjesto vas, jer ja se trudim da cijene budu idealne, na vama je da dignete slušalice. Jedna prilika je ostala, 809 kuna i 99 lipa, ali morate nazvati sada. Samo 4 sretnice u Hrvatskoj će nositi ovaj komplet, 3 smo rasprodali, ostalo je još samo jedan posljednji. Još ste na vremenu, još možete uštedjeti, ali morate nazvati sada. Zadnja prilika za ovu kolekciju. Pogledajte kako lijepo stoji na preplanuloj koži, jednako lijepo stoji i na svijetloj puti. Nemate više vremena, jer mi ćemo uskoro ići dalje. 994, to je kod koji svakako morate zapisati. Nemamo vremena. Imamo najbržu emisiju ponedjeljkom, zato što ste još uvijek malo uspavani od vikenda, ali nemojte čekati, jer još je samo jedna kolekcija ostala. 994 i onda idemo dalje. Jedna šansa. Univerzalna 18 karatna bijela pozlata. Narukvicu dobivate na poklon, zar to nije simpatično? Itekako je lijep, itekako je luksuzan. Jedan komplet nam još ostaje, 9994, svi plaćate zadnju cijenu, ovo je zaista nešto što ima posebnu priču. E sada, mi sada idemo dalje. Dragi moji gledatelji i gledateljice, imam svoju omiljenu kutiju, pogledajte kako je prekrasna i kako je slatka. Sada ćemo ju otvoriti da vidimo što se to nalazi u ovoj kutiji. Mačje oko na 18 karatnoj bijeloj pozlati, predivan privjesak, vidite kako je sjajan, i samo 17 mogućnosti imamo za vas. 2799, to je početna cijena, ali mi ćemo spustiti ovu cijenu na 365 kuna. To je jako dobra cijena. Ali danas sam vam obećala najveće sniženje Emporija nakita. Idemo još niže, idemo još niže. A to je 292 kune i 99 lipa za ovaj super privjesak sa mačin okom, koji je i u kombinaciji sa Emporija kristalima jedan prekrasan kontrast, mačje oko i kristali. Zar to nije savršeno? I to sve na jednom tankom lančiću, lijepom, urednom, elegantnom, za sve decentne dame. I, dragi moji gledatelji, možete još nešto naručiti. Sada ću vam pokazati kako prekrasno izgleda. Možete naručiti i ovaj prsten za jednu prekrasnu cijenu. Nazovite naš call centar. Sada ćemo vidjeti cijenu i na vašim ekranima, nadam se. Je, 144 kune i 99 lipa. Sada imate iznimnu mogućnost da birate. Ako vam je jedno i drugo skupo, možete kupiti samo prsten ili samo lančić sa prekrasnim privjeskom. Još ste na vremenu, ovo je jedan
interesantan nakit sa mačinoku kojeg obožavate. Dakle, ovo je malo klasični stil, kao što vidite, malo sa antičkim utjecajem. Klasični u jednoj univerzalnoj pozlati za nepogriješiv stil. Ne možete zabrljati sa ovim nakitom, jer se zaista radi o jednoj famoznoj kolekciji koju obožavate. I tekako je idealna i tekako je nosiva. Mi se bližimo svome kraju, imamo još 20 minuta. Ako ništa niste do sada kupili, ako ste željeli vidjeti i veći repertoar nakita, sada ste vidjeli gotovo sve i sada možete odlučiti što vam najbolje pristaje. Imam autentične brendove, imam repliku dizajnerskih brendova, imali ste prilike vidjeti i imitaciju Bulgari stil, to je onaj prvi prsten kojeg još uvijek možete naručiti, savršeno bi izgledao uz ovaj lančić, ali imate i ovaj prekrasan prsten koji možete kupiti posebno. Dakle, što god odlučili, morate biti brzi, cijena ne bi trebala biti problem jer smo se potrudili da sniznimo na najnižu moguću, naravno. Još nam je jedan ostao, pišite kod 3796 i ja vam čestitam jer svi plaćate zadnju cijenu. Mi sada idemo brzo, brzo dalje. E sada, ono što ću vam sada pokazati, dakle idemo sada na sljedeću kolekciju, to je ova prekrasna sa crvenim kristalima. Emporija kolekcija, da vidimo što ja imam sve u ovoj kolekciji. Imam prsten, imam naušnice i imam privjesak na lančiću. Da vidimo sada malo i izbliže kako izgledala fenomenalna kolekcija. Viseće naušnice za koje će izdužiti svako lice. E sada, kažu iz moje produkcije imamo tamno-naranđastu, ali ovo je crvena rubin i tamno-naranđasta. E sada, da vidimo i cijenu, a to je 125 kuna i 99 lipa. Odlična cijena, ali samo danas možemo i niže, imamo veliku rasprodaju, a to je 99 kuna i 99 lipa. Što god želite iz ove kolekcije, plaćate manje od 100 kuna. Manje od 100 kuna, naušnice ili prsten ili privjesak. Vi odabirete 99 kuna i 99 lipa za vaš omiljeni proizvod. 26 ih imamo na stanju za ovakvu kategoriju nakita. Ovo je nešto drugačije. Crveni rubinč je nalazište na Tajlandu. To je posebno nalazište, jako rijetko. Imamo ovaj tamno-naranđasti ili svjetlo-crveni, rekla bih. Ima sliči rubinu, dakle rubin dizajnu. I to sa visećim naušnicama i ovim prstenom u jednoj specifičnom obliku. Odličan kontrast bijele pozlate i crvene boje. Romantičan. Jedan duhovni kristal. Potiče obnavljanje. Potiče dobro raspoloženje, ali samo 5 prilika, mi smo uživo za 99 kuna i 99 lipa, možete zablistati. Imamo zadnjih 15 minuta naše emisije, nemojte se ustručavati zvati jer još malo pa nestalo i sa ovom kolekcijom nema više puno prilika. Samo 5, a onda idemo na sljedeću aukciju, veliko sniženje je u pitanju, velika totalna rasprodaja Emporija nakita, dakle nemojte čekati, nemojte brinuti, sve plaćate kada proizvod stigne na vaše kućne adrese, ali morate biti brzi. Ako znate što želite, ako vas je osvojio na prvu, to je to. To je nakit za vas, to je prilika za vas, za suvremenu ženu, za zanosne žene, hit boja. Vi odabirate što želite, danas ste same svoje šefice, ako želite samo privjesak, samo privjesak, samo prsten ili samo naušnice, sve još uvijek možete kupiti. Kroz ove crvene nijanse, vidite i sami, zrači jedna posebna strast, ljubav sa ekspresivnim kristalima, kolekcija koja je i najljepši ručni rad, sa puno nježnih, sitnih kristalčića, to su ovi kristalčići, ovi koje vidite tu, i još samo zadnja mogućnost je ostala, zadnja šansa, 15 minuta, još ste na vremenu, ali morate nazvati sada 01555 2686. Vesela crvena boja za strastvene žene ili one koje žele izgledati sanosno. Sa ovakvom kolekcijom ne možete pogriješiti. Još nekoliko trenutka. Kod prstena je 3761.
Čestitam, svi plaćate zadnju cijenu, a mi idemo brzo dalje. Da vidimo što imamo sljedeće za vas. Imamo ponudu dana. Ovo što ću vam sada pokazati, da vidimo o čemu je riječ, tu sam još uvijek uz vas, još 15 minuta, idemo otvoriti ovu kuticu jer slijedi veliko iznenađenje. Ovo je prva ponuda dana za bijelu pozlatu 18 karatnu sa jednim lijepim urednim univerzalnim simbolom. To je križić u malo drugačijem obliku. Imamo ih samo 10 kao što vidite. A sada ćemo sniziti cijenu jer to je 97 kuna. Jako dobra cijena. Ali samo danas imamo dan velikoga sniženja, a to je 77 kune 69 lipa. Odlična cijena za ovaj privjesak, ali pazite, imamo ih samo 9. To je tužna vijest, imamo ih samo 9 i ovo što vidite to je Emporija Kristal. Značajan, lijepi, uredan i za sve vas kojima nešto predstavlja ovaj simbol, naručite, zašto ne? To je jedan lijepi lančić, jako, jako prekrasan. Za u crku, za vjernike, ali i oni koji nisu vjernici, i za muškarce, zašto ne? I senzualan i muževan može biti u isto vrijeme, to ovisi o vama kako ćete ga iskombinirati. Ništa vam nije potrebno sa ovim privjeskom. Sve je ovdje tu u ovome lančiću i u ovome privjesku. Ljepota, sjaj, ženstvenost, ali i muževan u isto vrijeme. Dvije šanse imamo, mi smo još uvijek uživo za ovu ljepotu. Za ovaj fantastičan kreativni brand. Dvije šanse, 77 kuna i 69 lipa, još ste na vremenu, ali morate nazvati sada. Svi vi koji svaki dan pratite našu emisiju, znate kako to funkcionira, sniženja vrijede samo u toku rasprodaje. Dakle, dvije mogućnosti dok traje emisija uživo za 77 kuna i 69 lipa. Dvije mogućnosti, ali posebne mogućnosti za posebne dame i muškarce. A onda idemo na sljedeći proizvod. Još, dakle, 3733, još ste na vremenu, morate nazvati sada. Bijela pozlata koja je itekako lijepa i praktična. I imamo i praktičnu kopču. Dakle, lančić je dovoljno dug da ga možete i sami zakopčati. Možete ga stisnuti duže, možete kraće, možete što god poželite. Ne iritira kožu. Antialergijski. Za sve vas koji imate problema sa alergijama, za ovaj nakit ne morate brinuti. Imamo mali, sitni, brušeni kristalčić koji ima prekrasna energetska svojstva, ima jednu lijepu težinu, inovativan, savršen do perfekcije. Još može biti vaše, da li osjetite ovu energiju preko vaših ekrana, zaista radi se o jednoj prekrasnoj energiji, nakit koji može izbalansirati yin i yang energiju, lijepa pozlata, 18 karatna bijela, ali samo još jedna dama ili jedan gospodin će imati sreću da uživaju u ovakvom proizvodu. Pogledajte koliko ste uštedjeli, 722 kune. Još ste na vremenu, imamo prvu i posljednju ponudu dana, nešto manje od 15 minuta, vrijeme brzo prolazi. Kod je 3733 i dalje možete nazvati dok emisija traje. Ja vam čestitam. E sada, idemo vidjeti jedan prekrasan video koji će vas apsolutno ostaviti bez riječi. Ovo je bilo prekrasno, imamo priliku nositi prsten kakav je nosila Angelina Jolie u ovom videu na dodjeli Oscara, a to je ovaj proizvod dana koji ste imali priliku vidjeti čitavu emisiju. I sada je došlo vrijeme da vidimo koja je trenutna cijena, s uzbuđenjem očekujem najbolju moguću cijenu i nadam se zaista da će biti itekako pristupačna cijena. 811 kuna. I bolje nego što sam očekivala. Međutim, da vidimo što mi možemo učiniti za vas, a to je 708 kuna.
To nije dobro. Što se događa u ovom trenutku? Da vidimo, da ispravimo ovu cijenu, a to je, to je prava cijena. 86 kuna i 99 lipa za ovaj fenomenalni prsten. Pogledajte kako izgleda. Zar ovo nije savršeno? Aqua blue boja, prekrasna replika prstena kakvu nosi Angelina Jolie. Ono što ste vidjeli, to je bilo sa dodjele Oscara. Bliži se još jedna dodjela Oscara. Čini mi se da će ovo biti 89. po redu. I to za mjesec dana, ali prije toga imamo Valentinovo. Ako se želite osjećati kao sa dodjele Oscara, ovo je savršena prilika. Lijepi, masivan prsten, Emporia kristali i to na bijeloj pozlati. Mislim da ljepše od toga ne možete niti sanjati. Ali to je samo danas ovoga ponedjeljka. Angelinin stil. I 6 mogućnosti, ali morate nazvati brzo, jer ova cijena je nešto zaista novo. E sada, imam još jedan prsten, sličan po jednakoj cijeni, ali u pitanju je bijeli dizajn, prozračan, vidite i sami kako se sjaji. Ovo je također Emporia kristalčić, također za 86 kuna i 99 lipa. Da vidimo kako izgleda ovaj bijeli, malo izbliza. Vidite kako je sjajan, vidite kako je prozračan. To je ta Emporia kristal koja uvijek dolazi u svježim bojama. Dakle, Emporia kristali njeguju svježe boje, kreativni iz prirode. I ima i puno malih sitnih kristalčića i to sve na 18 karatnoj bijeloj pozlati. Jedan perfektan ocijaj, zaista, i to u nekoliko nijansi. Ja bi se odlučila za ovaj zeleni. Ne samo zato što je to poznati stil, zato što je to Angelinin stil. Jednostavno drugačiji, jednostavno ima jednu posebnu notu. Možete se odlučiti za oba, zašto ne, na vama je 86 kuna i 99 lipa, ne možete pogriješiti. Ne možete pogriješiti, možete nositi jednu subotu jedan, drugi vikend drugi, ali morate biti dovoljno brzi. Imamo samo još jednu priliku, samo jedna dama u cijelome svijetu ima priliku da nosi ovakav prsten kakav je nosila Angelina Jolie na dodjeli Oscara i to ekskluzivno u našoj galeriji Nakita na Domi TV. Jedna šansa za svježi izgled i jedna šansa za jedan ženstveni filmski izgled. Ko će biti poznata gledatelja, koja će poznata gledateljica ili gledatelj iskoristiti ovu fantastičnu priliku za ovaj lijepi nakit? Aqua blue, sasvim nova boja i to predivan kontrast na bijeloj pozlati 18 karatnoj, ručno izrađen, kreativan i jako, jako lijep. Jedan nam je još ostao, ja vam čestitam, svi plaćate zadnju cijenu, 3764, nazovite, još ste na vremenu. E sada, idemo sada na naš najpopularniji proizvod u Hrvatskoj, top 1, a to je ovaj lanac, pogledajte kako je lijepi, smioliki, jako udoban i jako masivan. Idemo ga brzo približiti da vidimo, ima prekrasnu kopču i naravno dobivate i narukvicu u 100 i to sve za jednu cijenu. Sada ćemo vidjeti koja je trenutna cijena. Vidite kako se sjaji. Malo ću ga okrenuti. Mislim da sada bolje vidite. 1544 kune. Ali to je početna cijena. Mi ćemo sniziti ovu cijenu, a to je 210 kune i 74 lipe. Odlična ponuda. Dakle, i ogrlica i narukvica, sve za ovu jednu cijenu. Kada to podijelite, dobite 105 kuna po proizvodu. Savršena prilika i za muškarce i za žene. Dakle, muškarci neće biti gubitnici sa ovom kolekcijom. Dakle, u našoj galeriji Nakita možete dobiti najkvalitetnije proizvode i za muškarce i za žene. Ovo je apsolutno nosivo. Apsolutno interesantno. Ali, pokazat ću vam što možete kombinirati još uz ovu kolekciju. Vidite ovaj prsten. Zar nije prekrasan? I veliki. Sada ćemo vidjeti koliko košta. A to je 81 kuna i 99 lipa. Interesantan. Moram priznati da je ova 18 karatna žuta pozlata sa ovim prstenom u ovom dizajnu specifična i jako, jako inovativna verzija. Dakle, možete naručiti samo prsten, a možete i ogrlicu i narukvicu, to ovisi o vama. Možete sve zajedno. Možda će vam doći malo skuplje, možda će vam ispasti malo skuplje, ali vjerujte mi da vrijedi. Vjerujte mi da vrijedi. Ovaj prsten svakako morate imati u vašoj kolekciji nakita ako cijenite malo zanimljivije nakit, dakle, malo zanimljivije proizvode, malo ljepši nakit, malo ekstravagantni nakit, onda ovo morate imati. Ali to je za malo ekstravagantnije dame koje se vole izdvojiti iz mase. Dakle, ja zaista vjerujem da vam nije u cilju da budete nečija kopija, jer
Inače ne biste gledali ovu galeriju nakita. Mi imamo autentične brendove i imamo ih zaista u ograničenim količinama, tako da će samo određene žene moći nositi svaku od naših kolekcija. I tri prilike su ostale za najpopularniji nakit na 18 karatnoj žutoj pozlati visoga sjaja. Ono što je zanimljivo to je da se ova ogrlica miče, pogledajte kako je lijepa, jako je masivna i ono što je zanimljivo, lagana je, glomazna je, ali lagana, nije teška i prilagođava se koži. Vidite kako se miče. Jako je udobna. Može biti za muškarce, može biti za žene, može biti za dečke i za cure. Odlično stoji i na svečanu varijantu i na sportsku. Na tenisice, za muškarce recimo na tenisice ili za košulju, za žene, za visoke štikle i traperice. Ništa vam drugo nije potrebno. Sve zajedno izgleda fenomenalno. Ja ne bi izdvajala ništa iz ove kolekcije. Niti samo ogrlicu, niti samo prsten, niti samo lančić. Samo ispričavam se narukvicu. Sve je jednako neodoljivo. Sve je broj jedan. Odlično se uklapa. Vidite i sami ovaj prsten je nešto malo raskošnijeg stila i odlično se uklapa uz ovu ogrlicu i narukvicu koji su malo jednostavniji i malo decentni. Imamo još dvije šanse ovdje kod nas u našem studiju uživo. 9 sati i 9 minuta, netko misli na mene, vjerovatno ste to vi. Dvije šanse, ali morate nazvati sada. I samo još jedna prilika. Jedan prsten, jedna ogrlica i jedna narukvica za 210 kuna i 74 lipe i prsten kao što vidite na vašem ekranu. Velikim slovima 81 kuna i 99 lipa. Još ste na vremenu, ali nazovite, zašto ne. Imate mjesec dana da razmislite, ako ga ne želite nositi, možete ga vratiti u svakom trenutku i dobit ćete povrat novca u cijelosti. E sada, na ogrlica i narukvica 7148 i mi idemo dalje. E sada, imamo zadnju ponudu za vas i to su dva prstena za sve kolekcionare prekrasnih brendova, prekrasnih prstenova. Idemo odmah vidjeti zadnju ponudu dana za kraj, a to su ova dva lijepa brenda, jako interesantna i jako svježa. Crveni, prekrasan dizajn rubina i ovaj ametist dizajn, 911 kuna i 33 lipe, međutim mi bi to mogli i uljepšati malo, idemo zrihtati tu cijenu, a to je koja cijena? 129 kuna. Da li možemo i bolje, draga produkcijo? Još samo malo sniženje. Kažu da možemo, da li možemo? I 96 kuna, zaista nas nisu zlagali. 96 kuna. Ali znate što? Ne za samo jedan. Za oba kupite jedan, dobivate dva. 96 kuna i 99 lipa za oba prstena. To je ponuda dana. E to je, to se isplati. O tome vam ja govorim. Mi imamo zaista odlične cijene i odličnu kvalitetu i odlične brendove. To je ono što vam ja govorim da treba nazvati dok je vrijeme, da treba iskoristiti sniženja i zaista ćete biti sretni kada proizvod stigne na vašu adresu. Dva prstena za manje od 100 kuna, predivni, crveni i ljubičasti. Jedan možete pokloniti, jedan možete zadržati za sebe, ali ja ne bi ništa poklanjala, ja bi sve zadržala za sebe jer to su dva ista stila, ali dvije boje i to različite boje. Dakle, ako ljubičastu poklonite, ostane vam samo crvena i obrnuto, a možete nositi oba. Ponedjeljak ljubičasti, utorak crveni, srijeda ljubičasti, četvrtak crveni. Na vama je da iskombinirate što želite i kako želite, ali morate biti brzi. Ovo je zaista jedan poseban kristal u jednom rubin dizajnu i ametist dizajnu koji je jako rijedak i jako cijenjen. Da li vi znate da su za ametist nalazišta odlazili križari u krvave pohode samo zato što je to zaista jedan od najcijenjenijih kristala i najrjeđih kristala, gotovo iskorijenjen upravo zato što je rijedak i zato što je nalazište gotovo izumrlo. 6 prilika imamo za vas, možete ga prepoznati i po visokom stupnju prozirnosti. Čist i jasan kristal, lijepi, to je Emporia kristal koji je dostupan samo ovdje u našoj galeriji nakita. Stil kakav je nosila i Kate Moss na dodjeli britanskih nagrada i zasjenila duplo mlađe od sebe i vi možete zasjeniti duplo mlađe od sebe sa ovakvim dinamičnim, veselim kolorit kristalom. Posebna super prilika, oba dva prstena koja vidite na moje ruci.
za 96 kuna i 99 lipa. Ako vas je privuko, svakako ga kupite. Uskoro ću vas morati pozdraviti jer je naša emisija došla kraju. Još, a imate priliku, ali nazovite sada. Imamo još nekoliko trenutaka. Imamo još točno 2 minute, kažu, iz naše produkcije. Posebna tehnologija, pogodan za osobe sa alergijama. Itekako i ima jedan Cartier utjecaj. To je zaista jedan zanimljivi nakit, detalji koji mu daju izvjesnu dozu elegancije i stila. Još ste na vremenu, ali morate nazvati sada, 96 kuna i 99 lipa za oba. Ne morate birati, kupite jedan, dobite oba na vaše kućne adrese. Polako vas moram pozdraviti, gledajte nas i sutra, a sada doviđenja, dragi gledatelji i gledateljice, uživajte u ostatku dana.